успешный, да? Как и oružje koje koristimo, radi se o pravom vatrenom oružju. Formacijsko oružje Hrvatske policije, riječ je o pištoljima HS9, odnosno jurišnim puškama VHSK2 i M70. Demo tim, pripremi. Stojeći stav, spreman za paljbu. Izmicanje. Privuci, isprazni. Vidjeli ste rukovanje kratkim vatrenim oružjem. Najprije ćemo prikazati rukovanje kratkim vatrenim oružjem, kao što su kratko vatreno HS9, odnosno bit će prikazani okreti. Demo tim, okret 90 stupnjeva. Stojeći stav, spreman za paljbu. Hop! Stoj, policija! Zastoj. Klek, izmjena. Gore. Privuci, isprazni. Mogli ste vidjeti tehniku otklanjanja zastoja u funkcioniranju vatrenim oružjem, odnosno izmjenu spremnika i ubacivanje naboja u cijep. Pokup i nadopuni. Demo tim, okret 180 stupnjeva, pripremi se. Pripremi. Hop! Klečeći, brza provjera, gore, privuci, isprazni. Sljedeće što ćete vidjeti bit će rukovanje jednom rukom. U slučaju da je policajac onesposobljen, mora biti sposoban rukovati samo jednom rukom. Znači ovdje je u pitanju samo jača ruka. Stojeći stav. Zastoj. Klek, izmjena. Gore. Hop. Privuci i spratni oružje. Isto tako, prikazana je tehnika pražnja oružja samo jednom rukom. Demo tim pokupi, nadopuni, pripremi. Sljedeće što ćemo vidjeti je rukovanje dugim vatrenim oružjem. Demo tim pristupi dugom, pripremi se. Gore. Pripremi. Stojeći stav, spreman za paljbu. Hop. Izmicanje. Hop. Isprazni oružje. Isto tako možete vidjeti tehnike pražnjenja dugog vatrenog oružja. Pražnimo u ruku tako da streljivo ne pada na pod. U slučaju ovakvih vremenskih nepogoda, kiša, snijeg, blato, trava, tako da policajac može u svakom trenutku rukovati sa svojom opravom. Okret 90 stupnjeva, pripremi se, stojeći stav. Hop! Klik. Brza provjera. Gore. Hop! Isprazni oružje. Sljedeće što ćemo vidjeti, biti će kombinacija rukovanja dugog i kratkog vatrenog oružja. Znači bit će prijelaz sa dugog na kratko sa kretanjem. Demo tim pripremi, okret 180. Pripremi se. Hop! Stoj, putaču! Podaj. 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 Tranzicija.
Hodaj. Tranzicija. Hodaj. Zastoj. Stop. Isprazni kratko, potom isprazni dugo. Ovo je bilo sve od nas, znači vidjeli ste rukovanje kratkim i dugim vatrenim oružjem, znači ovo su osnovne tehnike koje rukovaju policijski službenici, odnosno ovo su polaznici srednje policijske škole, četvrta godina, uskoro završavaju. Demo tim čelom nazad. Naklon. Zahvaljujem na pozornosti. Evo nas, dragi naši, na Instagram profilu ste Ekopar Ljubok. Mi se javljamo iz Suncem Ekopar Ljubok. Zagreba. Iz Zagreba. A inače... Če smo na Tomislavcu. Dakle. Mi smo potočeni u parku u Fontane. I ovaj video će biti objavljen na našem YouTube kanalu, zapravo kao sport. Da. I eto, bilo bi nam drago da nas postavite i dalje gledati i pratiti i gledati naše videe. I da, produžili smo, proširili smo Ekopar kuhinju, stigla je peć, tako da će biti naš budući video sa... Kolačima. Tako je. Šta drugo? S slastičarskim dijelom i sa pećenjem isto, jer i ona peć je bila dobra, mislim, napola dobra. Ali ovo će biti, da. To što nama vidimo.